Središtem grada Ludbrega dominira dvorac Bačani. Ime nosi po zadnjim vlasnicima, plemićkoj obitelji koja ga je nastanjivala od kraja 17. stoljeća do 20. godina 20. stoljeća. Od tada do danas u vlasništvu je općine Ludbreg. 90. godine prošloga stoljeća dočekao je u devastiranom stanju. Iznajmljen tekstilnoj industriji Varteks za tvornički pogon. Prva faza njegove obnove počela je 1992. godine donatorskim sredstvima biskupija iz Bavarske i sredstvima Ministarstva kulture Republike Hrvatske, a druga 2000. godine sredstvima, odnosno kreditom, dviju bavarskih banaka. Bilo je to prvo veliko međunarodno ulaganje u obnovu naše kulturne baštine i prvi veliki projekt s međunarodnim supervizorima. Na njemu su surađivali naši i inozemni stručnjaci, konzervatori i restauratori. Ovo što vidimo danas tu, to je izgled dvorca sa kraja 19. stoljeća. Tijekom obnove dvorca provedena su i konzervatorska istraživanja na dvorcu koja su pokazala da dvorac u odnosu na današnji izgled ima i starije faze. Tijekom istraživanja na dvorcu smo mi i dokazali da je to dvorac iz perioda 16. stoljeća s ostacima gotičkih prozora i vrata i ostataka dvije kule. Tlocrtno je bio u obliku slova U, a južno krilo i unutarnje dvorište potkraj 17. stoljeća dogradili su Bačani i tako ga iz gotičko-renesansnog kaštela pretvorili u barokni dvorac. Tu se pokazalo da je to jedan vrhunski, recimo barok sredine 17. stoljeća koji je u dvobojni, ima bijelu i sivu boju, naglašenu rustiku. Kuriozitet je taj da je ta siva boja, istraživanjem se pokazalo da je ona tonirana, to je tonirana žbuka što je tipično za vrijeme upravo baroka. Boja siva je dobivena tako što se dodava umljeveni ugljen. Velikoj dvorani dvorca, koja je bila devastirana pred gradnjom, još jednim katom vraćen je originalni izgled, restaurirana žbuka, tragovi oslika za štukature te izrađena rekonstrukcija ovješenog svoda, takozvanog zrcalnog svoda. Ispod dvorane nalazi se dvorska kapela, mjesto gdje se, prema legendi, vino pretvorilo u krv Kristovu. Kapela je oslikana freskama koje su najstarije barokne slike ludbreškog kraja. Tijekom prošloga stoljeća većina prostorija dvorca bila je porušena kako bi služila za tvorničke hale. Peći, parketi, inventar nepovratno su nestali. Obnovom je dvorcu vraćen nekadašnji tlocrt. Na 3300 četvornih metara ovdje su danas smještene restauratorske radionice za polikromnu skulpturu i tekstil restauratorskog centra Ludbreg, koji je odjel Hrvatskog restauratorskog zavoda. Prava je to mala klinika za brojne stanovnike sakralnih objekata. Mi praktički koristimo dvorac u cijelosti, dakle osim što imamo uređene radionice na prvom i drugom katu, imamo i uređene depoje gdje se umjetnine čuvaju i to od onih umjetnina koje još su ovdje stigle za vrijeme ratne opasnosti i ovdje bile sklonjene na sigurno, a isto tako u depojima, to je i centralni depo Hrvatskog restauratorskog zavoda gdje su pohranjene umjetnine do trenutka kad se na njima kreće obnova, do povratka u matične objekte. Velike prostorije dvorca idealne su za rad na umjetninama velikih dimenzija. Uz kapelu se nalazi stalna izložba misnog ruha, a dvorac često služi za koncerte i ostale kulturne događaje. Biser barokne arhitekture tako je nakon skupe i temeljite obnove u punoj funkciji. Briga njegovih sadašnjih stanovnika, kojima je grad Ludbreg omogućio njegovo korištenje 25 godina, zalog je dobre budućnosti i održivog razvoja ovog spomenika kulture.